Svečanom krunitbenom misom zatvoreno je Mostarsko proljeće 2015. godine, 17. dani Matice Hrvatske. Svečano zatvaranje pripalo je gradonačelniku grada Zagreba Milanu Bandiću, kojem je također dodijeljena kristalna matica maestro Vjekoslav Šutej i zlatna povelja u znak zahvalnosti za dugogodišnju potporu Mostarskom proljeću. Uživajte u krunitbenoj misiji Mozarta i Vivaldiju. Zatvaram sedamnaest dane Matice Hrvatske, Hrvatske Matice u Mostaru. Živjeli! Još jednom je Mostarsko proljeće, Dani Matice Hrvatske, pokazalo i dokazalo svoju stabilnost, važnost i značenje za cijelu Bosnu i Hercegovinu, a posebno Hrvate koji žive u njoj.